Poštovani gledaoci, dobrodošli. Gledate još jedno izdanje emisije Crvena olovka. Mirno razdruživanje. Postoji li koalicija na državnom nivou? Zaduženja Federacije Bosne i Hercegovine, ali i novi udar na džepove građana, poskupljenje struje. Sve su ovo teme o kojima razgovaram sa mojim večerašnjim gostom. Nermin Nikšić, premijer Federacije Bosne i Hercegovine i predsjednik SDP-a. Dobro vam večer i dobrodošli. Dobro večer vama i gledajte vaše televizije. Premijeru, evo, krenimo od ovih, rekla bih, najtežih pitanja, poskupljenje struje. Prije 7 mjeseci ste kazali da neće doći do poskupljenja struje za građane Federacije Bosne i Hercegovine, međutim, evo, to se dogodilo. Šta se desilo? Koji su razlozi? Pa nije rečeno da neće za građane, nego da ćemo gledati da napravimo tarifni postupak kojim će se utvrditi povećanje cijene električne energije za ona domaćinstva koje troše više od neke prosječne cijene u tom trenutku. Nažalost, prethodni sastav Federalne elektroregulatorne komisije je vodio više računa o politici nego o elektroenergetskom sistemu i poslovanju elektroprivrede, pa su spriječili taj tarifni postupak, odnosno uskratili su svoju saglasnost na tarifni postupak koji bi osigurao da samo domaćinstva koja troše iznad prosječne cijene dobiju povećanje cijene električne energije, a za ostale da ostane isto. Naravno, onda je to prouzrokovalo činjenicu da moramo ići sa linearnim povećanjem u 10% za sva domaćinstva i da budemo sad, da i to postavimo na one osnove koje treba. Nažalost, elektroenergetski sistem se mora održavati. Mi možemo donijeti toliko da bude besplatna električna energija, pa ćemo poslije 2 dana ostati bez električne energije, jer se mora održavati elektroenergetski sistem. Ovo je drugo usklađivanje cijena nakon 2012. godine za domaćinstva, a i tada kad smo 2012. godine donijeli odluku o povećanju cijene, smo zaštitili najugroženija stanovništva, kao što i sada. Svi korisnici socijalne pomoći će ostati na istoj cijeni električne energije ukoliko troše normalnu količinu. Neko ko troši sad kao korisnik socijalne pomoći par stotina maraka električne energije ne može računati na tu podršku, a svi oni koji su u prosječnoj potrošnji, njihovi računi će ostati isti. Do povećanja struje je između ostalog došlo i zbog gubitka elektroprivrede od 140 miliona maraka. Kako je nastao toliki gubitak? Ajde, to je već jedno stvarno pitanje koje zaslužuje dodatnu elaboraciju. Vrlo je jasno i postavljeno usprko svim spinovima koji se danas postavljaju kakvom je stanju zatekla nova uprava elektroprivredu. Još u 2023. godine u januaru mjesecu prethodna uprava elektroprivrede je poslala dopis tadašnjem premijeru i resornom ministru gdje ih upozoravaju da će imati poslovanje manje prema planu poslovanja roši izborni rezultat za 250, pardon, izborni roši rezultat poslovanja za 250 miliona i da će to generisati gubitak elektroprivrede od nekih 140 miliona. U međuvremenu, dolaskom nove uprave, pokušalo se i djelovalo se na taj dio, pa su ti iznosi gubitka ipak nešto niži nego što su tada planirani zbog poslovanja koje je ostvareno. I treba voditi računa o tome da elektroprivreda BiH, na koju se odnosi i ovo poskupljenje, u stvari elektroprivreda koja između 60-70% svoje proizvodnje ostvaruje kroz termoelektrane, što znači da mi u sve to trebamo ukalkulisati cijenu uglja i cijenu rada rudnika i rudara da bi došli do kvalitetne cijene. Zbog toga je vrlo važno da u ovom periodu koji je pred nama ostvarimo i pokušamo dati maksimalan doprinos da što više električne energije proizvodimo iz obnovljivih izvora, čime bi sigurno utjecali na cijenu električne energije. Smatramo da bez obzira na sve i bez obzira na sva poskupljenja cijena električne energije je još uvijek daleko najniža u odnosu na zemlje regiona, tako da jeste naravno svako poskupljenje udar na prihode, na džep građana, ali moramo se i uklapati u neke norme ponašanja i utvrđivanja cijena koje opet su ispod one koja bi bila potrebna da bi se održao ovaj sistem na nekom nivou. Dakle, uz ogromna ulaganja i samopoštovanja ljudi u elektroprivredi, onih dole uposlenika na održavanju sistema, smatramo da je ovo ipak nešto što se može smatrati izbalansiranim u ovom trenutku. Dakle, samo da razjasnimo još jednom. Dugo 140 miliona maraka nije napravila nova uprava elektroprivrede. To je ono što, pa da su ne znam šta radili, ne bi to mogli napraviti za par mjeseci kako se to pokušalo spinovati u ovom periodu koji je iza nas. Dobro, ali evo, nije spin da struja u Federaciji Bosne i Hercegovine poskupljuje samo u elektroprivredi Bosne i Hercegovine sa elektroprivredom HZHB dole nema poskupljenja. Malo prije sam, eto, nisam odgovarao na to pitanje, ali sam djelomično odgovorio, dakle, vrlo jasno. 60 do 70% električne energije koju proizvodi elektroprivreda BiH proizvodi se iz termoelektrana. Elektroprivreda Mostar proizvodi i isključivo 100% iz obnovljivih izvora iz hidroelektrana i plus nešto vjetroelektrana što ima eventualno malo solara. I to je osnovna razlika. Razlika je i u tome da je u međuvremenu dva puta povećavana i usklađivana cijena kad je u pitanju elektroprivreda Mostar u onim periodima kad je bila lošija situacija sa kišom, sa vjetrom, kad su bile hidroakumulacije manje, tad oni dolaze pod udar i moraju da usklađuju svoju cijenu. A tad nije elektroprivreda Bosne i Hercegovine? Dakle, rekao sam od 2012. u elektroprivredi BiH se nije povećala. Evo, iz opozicije kažu da ste povećali cijenu struje samo Bošnjacima, odnosno kantonima u kojim su Bošnjaci većina. Pa dakle, kad pogledate to tako, stalno nešto pričam o tome. Ne, pa nisam ni rekao da vi komentaršete njihovo pitanje. Kad pogledate taj njihov komentar, onda u stvari vidite da nije samo HDZ taj koji bi vrlo rado podijelio federaciju. Ja nisam znao da ovih 7 kantona u kojima elektroprivreda BiH isporučuje električnu energiju žive samo Bošnjaci. Naravno, tu žive građani Federacije Bosne i Hercegovine koju uopšte ne želim da tako tretiram, niti samo u dijelu koji snadbijeva elektroprivreda Mostar žive samo Hrvati. Dakle, tu također žive građani Federacije Bosne i Hercegovine. I to je stvarno onako spin koji pokazuje koliko je stalo SDA-u do države Bosne i Hercegovine. Jesu li kadrovska rješenja za elektroprivredu Bosne i Hercegovine bila dobra? Pa su neuporedivo su bolja od onih koji su bili. Vi svi znate kako je imenovana prethodna uprava, da je tamo bio direktor kojeg nije mogla smijeniti ni SDA ni DF, jer on nije bio ni SDA ni DF, nego jednog privatnika i Živinica, direktor koji je u kvoti DF-a isporučen SDA. I sad se oni našli da govore o kadrovskim rješenjima. Sigurno neuporedivo su korektnija, kvalitetnija i poštenija rješenja koja trenutno imamo. A jesu li, evo, mogla biti bolja? Danas, dakle, uvijek možete razmišljati o tome da li su kadrovska politika najteža politika. Uvijek možete razmišljati o tome da li kadrovska rješenja su odgovarajuća ili mogu biti bolja. Ono što je također važno spomenuti, vrlo je teško danas doći do eksperata, do ljudi koji bi bili spremni da preuzmu na sebe teret rada u vladi, u ministarstvima, u agencijama, u javnim preduzećima, jer ljudi koji su uspješni, kvalitetni, koji ostvarili su svoje karijere, ne žele da dođu pod udar i da je svako sad može prozivati i nazivati. Iako smatram da ljudi koji sada tamo su jako kvalitetni i dobri, pokazat će se vrlo brzo koliko su predano radili u ovom periodu. Njihov možda najveći problem, kojim čak i ja zamjeram, iako se i meni taj problem može pregovoriti da malo reklamiram ono što radimo, je to da su se ljudi posvetili radu i da mi nismo insistirali da izađu i objave šta su zatekli, kako je zatekli. Danas bi pričali o tome da su oni uništili elektroprivredu, jer su se oni posvetili rješavanju i saniranju gubitaka i rješavanju problema elektroprivrede, a ne onim što je bilo u prethodnom mandatu, šta su radili njihovi prethodnici. Mogao bi sad da elaboriram šta su radili, koliko su radili, kako su napravili priču sa našim rudnicima novog kolektivnog ugovora, nove cijene za ugalj, za rudare, smanjivanju maksimalno na kupovini uglja kod drugih. Prethodna uprava je kupovala ugalj, nije bilo briga šta će se dešavati sa našim rudnicima i rudarima. Dakle, puno je tu stvari o kojima bi se moglo raspravljati. Postoje stvari koje treba i koje će sigurno biti predmeti procesuiranja od strane pravosudnih institucija. Neka se kaže šta je bilo i kako je bilo, a ljudi u elektroprivredi su se okrenuli i rade sigurno kvalitetan posao u interesu elektroprivrede. Kažete, bit će procesuiranja pravosuđa. Jesu li već podnesene neke tužbe? Mislim da su neki izvještaje već otišli prema tužilaštvu i treba da ode sve ono pritom, jer ne želim uopšte da na bilo koji način vršim pritisak. Nek se ispita, nek se provjeri šta je ko i kako radio. Tužilaštvo nek radi svoj posao i pravosuđe. Građani nisu zadovoljni poskupljenjem struje. Mislite li da će vas evo kazniti na sljedećim izborima? Pa ne, dakle, naravno, nikad. I ja sa aspekta građana ne mogu biti sretan kad dolazite u situaciju da imate da se povećava cijena električne energije. Ali počesto što se desilo nedavno, prije 15 dana, kad smo imali onaj kolaps električne energije, tad u tom trenutku niko više nije razmišljao o cijeni električne energije, kako ćemo li imati električne energije, jer to je kvar koji je nastao u regionu. Dakle, ako se ne održava sistem, ako ne ulažete u to, ne možete imati električnu energiju. Dakle, ja razumijem bilo koga ako smatra da je na taj način ugrožen i oštećen, ali jednostavno električna energija je nešto što se mora plaćati, nešto što se mora proizvoditi, nešto što mora imati svoju cijenu. U konačnici, vrlo lako i vrlo brzo će se otvarati prostor ovog snabdjevanja na slobodnom tržištu, pa će svako imati priliku da traži jeftiniju električnu energiju. Na samom početku mandata obećanje iz vlade federacije stiglo je i to o najmanjoj minimalnoj plati u iznosu od 1000 konvertibilnih maraka. Šta je s tim obećanjem? Još uvijek nije ispunjeno, ne znamo ni kada će biti. Formalno pravno nije ispunjeno, to je tačno, nije usvojen zakon o minimalnoj plati. I sad imate tu nekoliko aspekata. Prije svega, ja bih rekao da je vlada svojim aktima omogućila da ta minimalna plata bude puno više od 1000 konvertibilnih maraka. Sa donošenjem uredbe kojim se omogućava u 6 mjeseci 2500 konvertibilnih maraka pomoći radnicima neoporezivo bez dodatnih opterećenja, poslodavci su mogli, kad izračunate minimalnu platu, plus topli obrok, plus prevozi, plus to neoporezivo, da idu prema svojim radnicima sa platom do 1350 konvertibilnih maraka, što je znatno iznad 1000 maraka, a da plaćaju doprinose samo na minimalnu platu. Naravno, neki su to iskoristili, neki nisu. Uglavnom, oni koji najviše pričaju o tome kako treba plata biti 1000 maraka, nisu to iskoristili. Mi ćemo sad produžiti tu uredbu do kraja godine, s tim što ćemo otkloniti neka uska grla koja smo vidjeli u prethodnoj uredbi, pa ćemo obavezati poslodavce da nas izvještavaju ko koristiti uredbu. Naravno, probati da riješimo onaj problem koji su poslodavci imali, da moraju svima linearno isto isplatiti, a oni misle da treba napraviti gradaciju, a svi radnici treba da dobiju, ali da se može napraviti razlika između onih radnika koji su u proizvodnji u odnosu na neku administraciju, dakle u odnosu na one koji stvaraju novu vrijednost i koji donose novu vrijednost, što smatram da je u redu i da treba prihvatiti i riješiti. Naravno, paralelno s tim, u ovom mjesecu bi u parlamentarnu proceduru trebalo da ide i set ovih fiskalnih zakona, kada je pitanje zakon doprinosima minimalnoj plati. Nedavno smo imali jednu populističku izjavu poslodavaca koji su na jednom svog sastanka rekli da smatraju da minimalna plata treba bude 2000 konvertibilnih maraka. Sticajem okolnosti, imao sam priliku sutradan imati neko druženje na kojem je bilo 70-ak poslodavaca. Rekao sam da je meni to super, da smo onda prije fiskalizacije riješili sve probleme, da bi mi prihvatili to da bude minimalna plata 1000 maraka, što oni naravno svi graknuli da to ne može, nemoguće je ono. Dakle, nažalost, ovdje je sve i puno stvari koje su okrenute populizmu u nekim izjavama gdje ne znam ni šta ljudi dobijaju time što pričaju kako govore. Dakle, da bude konkretan odgovor, u ovom trenutku nije formalno pravno riješeno pitanje 1000 maraka minimalne plate, ali je stvorena pretpostavka da je mogla biti do 1350. Ide u parlamentarnu proceduru ovaj zakon, uredba će biti produžena, dakle i dalje poslodavci mogu ići prema svojim radnicima. Dakle, naravno, a kad bude zakon, onda će naravno to biti obaveza svima. Kada govorimo o novcu, Federacija je imala rekordan budžet, međutim, iz opozicije kažu i rekordna zaduženja. Jesu li zaduženja rekordna? Dakle, ljudi iz opozicije u jednom trenutku, znate kako to izgleda, kad često ponavljate laž, onda sami sebe uvjerite u tu laž da je istina. Ili bar imaju jako kratko pamćenje. Tačno, rekordan budžet Federacije u iznosu 7 milijardi i 400 miliona konvertibilnih maraka, ali nije rekordno zaduženje, nego rekordna otplata vanjskog duga, rate vanjskog duga u iznosu od milijardu i 400 miliona koje su generirale prethodne vlade. Dakle, samo u ovoj godini 600 miliona više vraćamo vanjskog duga nego što je vraćano 2023. godine. Pa prethodnih svih vlada koji su zaduživali od kad postoji. Dakle, imate zaduženja koja datiraju prije 20 godina koja sad dolaze na naplatu. Mislim, i to je jednostavno, to ne možete izbjeći. Dakle, ti 7 milijarda i 400 miliona, milijarda i 400 miliona je obaveza otplate vanjskog duga Federacije Bosne i Hercegovine i to je za 600 miliona više nego u prethodnoj godini. Kad na to dodate da je prethodna vlada projektovala deficit u iznosu 200 miliona, da je planirala 100 miliona sredstava od prodaje potraživanja koja se nikad ne ostvare, to je još 300 miliona. Kad uzmijete da smo u prošloj godini 405 miliona više dali za penzije nego što je uplaćeno doprinosa za penzije, a budžet je garantiran, tu imate zakon, morate provoditi zakon, nema tu priče hoćete li ili nećete. Kad imate neke populističke zakone koji su usvojeni u parlamentu, koji su dodatno 170 miliona opteretili budžet, kad uzmijete sve te stvari koje se slažu, dođete do nekog iznosa od skoro 2,5 milijarde koji su determinisane tih obaveza. Ja odgovorno tvrdim da Vlada Federacije u 2024. godini nijednu konvertibilnu marku se nije zadužila mimo onoga što je planirano u budžetu. A plan u budžetu je napravljen od strane prethodne vlade za period 2022-2025. godina. I svaka ta marka je prikazana u budžetu. Kad je usvajan budžet, imate rashodovnu i prihodovnu stranu. Na prihodovnoj strani je planirano to zaduženje kako je planirano u 2022-2025. godina. Čak smo neke emisije obveznica preskočili jer nam nije bilo potrebno, likvidni smo i nismo ih realizirali. Dakle, kad govorimo o kratkom pamćenju, o spinovanju, o lažima, o tome kako sami sebe uvjeruju u laž, oni su uvjerili da su tu ostale neke silne pare u budžetu. To je vrlo jednostavno i lako provjerljivo. Dođe i imamo izvještaj revizije koja kaže da je u prethodnoj godini Vlada Federacije neuporedivo odgovornije ponašala se i radila s budžetom nego prethodna vlada i imamo jako dobra mišljenja. Dakle, mi prije svega sebe štitimo time što ne dopuštamo da se radi bilo šta nezakonito i naravno ne pada nam na pamet niti imamo mogućnosti da marku mimo onoga što je u budžetu planirano Federacija dodatno se zaduži. Naravno, nikom nije zabranjeno da laže, da priča, petlja i puno je lakše povjerovati u laž nego istinu. Znate, kad vidite da ima emisija obveznica, onda stvarno, znam ste kad čelnik jedne od opozicijne strane koja to iduće radila, izađe i kaže evo, imaju 7 milijardi i 400 budžet i sad 200 miliona obveznica novi izda. Pa nisu to nove obveznice, to su obveznice koje su planirane u budžetu što je planirano od prethodnih vlada, ali naravno, u laži su kratke noge, vrlo brzo se te neke stvari otkrivaju i vrlo je jednostavno otkriti ko hoće time da se bavi i ko je samo malo ekspert za budžet. Građanima je dostupno samo ono što je medijima i zato je važno da govorimo o ovim stvarima. Tako je i hvala vam na mogućnosti da odgovorim i da argumentiram to, jer naravno građani kad čuju i kad vide, znate kako još uvijek od nas ljudi misle kad nešto pročitaju u novinama, kad nešto vidi na televiziji, to mora biti istina. Znate kako to... Znam. Nešto više od godinu mandata je sada iza vas. Šta je ono što je vlada dobro uradila? Šta biste izdvojili? Čime biste se pohvalili? Iako, evo, kažete da se rijetko hvalite. Ne volim, naravno, ja ne volim da se previše to medijski konzumira, jer smatram da radimo svoj posao. Dakle, ključni posao vlade i federacije da provodi zakone, brine se o stabilnosti budžeta, finanskoj stabilnosti Federacije Bosne i Hercegovine. Mislim da je puno stvari koje smo međunarodno uradili i koje smo odblokirali u odnosu na prethodne vlasti, što su konačnici vidjeli, ali i prepoznali ljudi u Evropskoj uniji koji su rekli da je u posljednjih godinu dana urađeno više nego do prethodnih 10 godina. To nije naša, nego njihova tvrdnja. Kad je u pitanju vlada Federacije, mi smo odmah u startu krenuli sa setom energetskih zakona koji nam je jako važan i koji je u stvari bio blokiran i gdje je čak i Republika Srpska bila znatno ispred Federacije, jer su oni donijeli taj set zakona koji omogućavaju neuporedivo kvalitetnije poslovanje i upravljanje elektroenergetskim sektorom. Niz je stvari koje smo uradili i koje poduzimaju u skladu sa tim zakonima kad je u pitanju sanacija elektroenergetskog sektora, rješavanje problema rudnika u Federaciji Bosne i Hercegovine. Niz je zakona i seta socijalne skrbi koje smo usvojili. Posebno bi želio istaći zakon o civilnim žrtvama rata koji dakle prvi put prepoznaje neke kategorije ljudi koji nažalost postoje zato što je bio rat, što je bila agresija na Bosnu i Hercegovinu i mogu se na taj način organizovati. Izvršavamo naravno odluke Ustavnog suda, donijeli smo niz drugih zakonskih rješenja koja otvaraju procese i ubrzavaju procese u Bosni i Hercegovini. U konačnici smatram da i ova činjenica i ono što radimo posebno kad je u pitanju namjenska industrija je sjajno. Prvi put u budžetu smo povećali značajno sredstva za poticaje malim i srednjim poduzećima. Napravili potpuno transparentno da smo dobili pohvalu od Evropske komisije gdje je spriječena bilo kakvo intervenisanje ljudskog faktora, rekao bi ono što popunite u aplikaciji, što dođe, aplikacija izbaci kao rješenje, kao redoslijed i rješate. Dižemo ponovo priču razvojne banke, ogromni pomaci su kad je u pitanju sektor socijale i socijalne skrbi. Dakle, sve su to neke stvari kojima i koje naravno javnost može da prati i koje se vidi i do nekih konkretnih poteza i odluka koje smo imali. Ipak, za sve ono što se uradi iz opozicije kažu da su sve to zasluge bivšeg premijera Novalića. Pa dobro, opozicija je tu da kritikuje i da sebe hvali i glorifikuje. Rijetko im odgovarate. Ja, pa ne, zašto se, mislim, prije svega, naravno, ja bi vrlo rado i češće odgovarao da gospodin Novalić nije u situaciju koja je sada. Mislim, ne pada mi na pamet da ja sad nešto čovjeka koji nije u prilici i nema takav pristup i mogućnost da ja sad nešto njega cipelarim. I smatram da i ovi ljudi koji se pozivaju na njega ne koriste njemu. Nego, evo, sad zamislite da mi izađemo i da počnemo odgovarati o svemu onome što smo našli tamo i što trebali. Dakle, svako od nas nek nosi svoj teret odgovornosti, svoj dio zasluga i ono što je zasluga i ono što je odgovornost i za gospodina Novalića i za gospodina mene i za mene će da kaže nadležan. Šta je sa mirnim razdruživanjem? O tome se mnogo govori. U vladu Federacije nikada nije stigao nikakav dokument. Ma nije, čak ni na ovim sastancima koji imamo kao dio parlamentarne većine se ne priča o tome i niko ne spominje. Ne pitate gospodina Dodika zašto ovo pričate? Naravno da pričamo o svim stvarima, o istupima koje ne odgovaraju njemu, koje ne odgovaraju nama. Kad neko u javnosti, nažalost, ja spajam ljude koji pokušava da u javnosti ne doljeva ulje na vatru i ne gasim požar benzinom, nego pokušavam da svojim izjavama budem umjeren i da otvorim prostor, da dalje razgovaramo. Ja smatram da ne postoji alternativa razgovoru i dogovaranju, bez obzira koliko to sporo i teško ide i bez obzira koliko bih ja volio da je to puno brže. Ali evo, gospodin, ono što je evidentno i što je činjenica da takva politika razgovora usprkos stvarima u kojima jako, jako velike razlike imamo i različito gledamo na njih je dovela do toga da smo otvorili predpristupne pregovore, da stvaramo pretpostavke da Bosna i Hercegovina ispunjava svoje uslove na putu ka Evropskoj uniji. Ja bih naravno želio da je to puno brže, puno efikasnije, da to je, ali nažalost moramo biti svjesni realnosti i moramo biti svjesni činjenice da prije 2 godine ništa nije išlo. sad ipak neke stvari idu s mrtve tačke. E sad dođete do toga, ide stvari, i jako je puno stvari, ne samo kad je pitanje razdruživanje na koje različito gledamo i različito mi mislimo. Mi mislimo da treba jačati državne institucije, ne mislimo da treba jačati entitetske. Mi bi uređivali zakon na jedan način, oni smatraju da je to centralizacija, da je to jačanje države, oni bi to razvodnjavali. O tome pričamo, razgovaramo i mislim da je pozitivno i to da možemo pričati o stvarima o kojima ne mislimo isto. Pitanje razdruživanja sam komentarisao nekoliko puta javno i ne mislim da tu ima išta posebno. Ja smatram da bilo koji akt, korak ka razdruživanju, pa ga taman ga zvali mirnim, mada je jako pozitivno da i kad se priča o tome govori se o mirnom razdruživanju, ni o kakvom nasilnom i ovo ono. Ali dobro, na tim prostorima nikada nije dolazilo do mirnih razdruživanja. Ali ne postoji mogućnost, nema šanse ni za mirno, ni za nasilno razdruživanje. Dakle, možda se dešava nešto što niko, mislim, ne priželjkuje ovdje neki novi sukobi. Dakle, od mirnog razdruživanja nema ništa i svaki akt koji bi u tom pravcu išao bio upućen, vrlo jasno sam rekao, da bi automatski proslijedili prema pravosudnim institucijama, jer smatram da bi time, ne znam šta bi moglo biti u njemu, ali sama ideja zato govori da se narušava teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, njen suverenitet, da se neki niz drugih krivičnih dijela može tu smatrati da počinjenim i smatram da bi to moralo da iziskuje reakciju pravosudnih institucija u Bosni i Hercegovini. Jeste li pitali gospodina Dodika evo na posljednjem sastanku koalicije koji je bio u Mostaru, zbog čega govori o mirnom razdruživanju? Nisam tako pitao, niti... A i da sam pitao, naravno, ja sam čovjek koji ne prenosi ono što pričamo. U četiri oka pričali smo puno drugih stvari, o puno ovih. Dakle, ni mi se baš nešto previše na tim sastancima ne trudimo da otvaramo teme oko koje ćemo se odmah posvađati, pa pokušamo da dođemo do stvari oko koje se bar može razgovarati, ako ništa drugo, pa i ako različno mislimo da razgovaramo, da dođemo do toga. Tako smo na zadnjem sastanku uspjeli, ipak, bez obzira sve, da dogovorimo da ide ovaj državni budžet. Pa evo i to je, smatram, uspjeh, jer usvajanjem državnog budžeta mi otvaramo i ispunjavamo neke uslove kad je u pitanju plan rasta Bosne i Hercegovine i sredstva planirana na Zapadni Balkan, gdje bi od tih sredstva 1.088.100.000 eura trebalo da onda bude dostupno Bosni i Hercegovini u naredne 2 godine. Usaglasili ste budžet, Vijeće ministara ga je usvojilo, nekim ministarstvima je budžet smanjen, nekim povećan. Je li bilo teško dogovoriti taj budžet? Pa koliko sam informisan, davno je budžet dogovoren na nivou institucija i on je povećan za neki 40 miliona u odnosu na prethodnu godinu. Naravno, sva ministarstva su išla svojim planom, tako se i radi kad se sve budžeti, onda se dogovara. Ono što imam informaciju, to da je bio usaglašen, dogovoren i on je u toj nekoj formi pripremljen i odavno je on pripremljen, nažalost, zbog naših odnosa kakve već imamo u ovoj zemlji, zbog složenog sistema pristupa, neću reći ucjenjivanja, ali uslovljavanja donošenja jedne odluke nekim drugim odlukama, budžet je bio dosta dugo blokiran, iako je bio usaglašen i dogovoren. Evo sad je to odblokirano, Vijeće ministara bilo na predsjedništvu, koliko sam shvatio usvojio od predsjedništva, treba će to da usvoji predstavnički dom naroda u državnom parlamentu i da dobijemo budžet, kažem, koji ništa spektakularno neće riješiti institucijama, jer na osnovu našeg ustava i zakona na državnom nivou se može funkcionisati cijelu godinu sa odlukom o privremenom finansiranju, dakle s budžetom koji je prethodne godine. U Federaciji, u Republici Srpskoj to nije moguće, jer ako ne usvojite budžet do 31. marta, raspušta se parlament. Tako da oni su malo u lagodnoj poziciji kao zastupnici, ali evo da kažem da je Vijeće ministara završilo svoj posao, uvjeren sam da će budžet proći u Zastupničkom domu i u Domu naroda kada je pitanje državni parlament, čime, kažem, još jednom ponavljam, otvaramo mogućnost ovih pristupa sredstvima plana rasta za Zapadni Balkan. Spomenuli smo već koaliciju na državnom nivou. Postoji li ona, gospodine Nikšiću? Evo, vidite. Kažu da je to neka iznuđena koalicija? Pa očito, mislim, iznuđena. Niko njih nije prinudio da budu dio koalicije, da budu dio te priče, ali je sasvim izvjesno da koalicija nije zasnovana na istim opredeljenjima učesnika koalicije. Malo prije sam rekao, mi posmatramo državu i institucije države na jedan način, ljudi iz SNSD-a, iz Republike Srpske na drugi način, ali to nas nije spriječilo da se dogovorimo oko nekih osnovnih stvari da i radimo. Naravno, sva ta priča koju smo imali, narativ koji smo imali, optuživanje za izdaje, za ono... Jeste li izdali? Pa, dakle, evo, neki ljudi procijenili izdaje. Ako izdaje to da smo uspjeli donijeti zakone koji su u skladu sa evropskim standardima, koji su nam otvorili pregovore sa Evropskom unijom, ako izdaja to da osvojimo budžet koji je u skladu sa iskazanim potrebama Vijeća ministara, koji nam otvara mogućnost pristupa fondu za plan rasta Balkana, ako izdaja da Bosna i Hercegovina bude na evropskom putu, ide ka Evropskoj uniji, za što mislim da ne postoji alternativa, jer smo mi jako mala zemlja, jako složenog ustavno-pravnog uređenja, i da napravimo tu jednu malu ogradu. Ja bi volio, sanjam, nažalost siguran sam da neću doživjeti, da Bosna i Hercegovina bude zemlja u kojoj jedan predsjednik, jedna vlada, jedan parlament i lokalni nivo vlasti. To je utopija, to u ovom trenutku sa ovakvim ustavno-pravnim uređenjem, sa činjenicama da bi se to ostvarilo, ko se mora da da svoj pristanak, nije realno. Pa šta je realno onda da dođemo do najnormalnije, do države koju bi ja volio da bude, pa to je da budemo članica Evropske unije. Tad se brišu granice država, a ne granice entiteta i kantona. I zato sam spreman raditi sve što treba, pa evo i biti izdajni kako rješavamo neke stvari da budemo dio Evropske unije. Naravno da mi ne pada na pamet da trgujem i da pređem bilo kakvu crvenu liniju koju bi narušio interese države Bosne i Hercegovine, bilo koje građana. Kad govorimo o građanima, ne mislim samo na Bošnjake, jer sam ja Bošnjak, ili samo na građane Federacije, na sve građane u Bosni i Hercegovini. Smatram da je interes svih građana cijele Bosne i Hercegovine, Bosna i Hercegovina postane član porodice Evropske unije. A evo, kažu i da ste sve poluge moći, poluge odlučivanja dali u ruke Dodiku i Čoviću. To slušamo iz dana u dan. Pa evo, ne znam, bilo bi dobro da imaju nešto konkretno da kažu šta je to što smo dali. Znamo kako se, malo prije smo pričali o tome da je federacija, država Bosna i Hercegovina jako složen ustavno-pravni sistem. Dakle, imate entitete, Brčko distrikt, u Federaciji Bosne i Hercegovine imate i kantone. Mehanizam koordinacije je dogovoren od strane SDA. Podsjeća se u nekom prvom mandatu, kad smo počeli pričati o mehanizmu koordinacije, mi tad kao Socijaldemokratska partija nismo želeli pristati da svaki kanton bude ravnopravan u tome, nego smo smatrali da federacija treba da završava na nivou kantona, a onda Federacija, Republika Srpska i Brčko distrikt da dođu s jednim glasom u državu. Danas to nije tako, napravljen mehanizam koordinacije. I tad SDA nije ništa izdala, to je patriotski bilo, prihvatili. I to jako otežava ovaj sistem koordinacije, donošenja odluka, ali je tako kako idemo se s time nositi. Šta su poluge vlasti? Malo prije smo govorili o tome, povećanje cijena struje samo za Bošnjake, mislim, što je glupost, priča o tim podjelama. Dakle, ja zaista federaciju, pa ni državu Bosnu i Hercegovinu doživljavam kao ekskluzivni teritorij ni Bošnjaka, ni Hrvata, ni Srba, a pogotovo ne političke partije. Ne pada mi na pamet da se bavim argumentima kako je imala SDA kad je smjenjivala upravne odbore Aluminijuma i nekih firmi koje smo mi u prethodnom mandatu rješavali, gdje su isključivali Bošnjake jer je to biračko tijelo HDZ-a. Dakle, ja smatram da je vlasništvo federacije, vlasništvo svih građana federacije, pa i onih Hrvata iz Hercegovine što ima u Tuzli, a boga mi Bošnjaka iz ostalih dijelova ono što ima u Hercegovini. Prema tome, ja ne funkcionišem tako, ne smatram da smo bilo kome išta isporučili. U ostalom, to najbolje se vidi iz ovih stvari gdje nismo pristali na uslovljavanje niko donošenja budžeta, niko donošenja nekih zakona. Svjesno smo nosili rizik da možda ono što je naš najveći interes, put ka Evropskoj uniji, ugrozimo, jer nismo htjeli da pređemo neke crvene linije. Da, iako evo kažu da prelazite crvene linije i gutate žabe. A evo u crvenoj olovki smo. Jeste, u crvenoj olovki. Dakle, nemam ja znam da je posao opozicije da kritikuje, da traži i ono što nije realno, čak i da pretjeruju, da lažu, ali to je sad njihova stvar. Ja čak i ne reagujem, vidite da vrlo rijetko reagujem na te, baš kad dođe. Na ovim pitanjima da dobijemo vaše odgovore. Izborna je godina u kantonu Sarajevo, SDP će u onoj koaliciji trojka izaći na izbore. Hoćete li tu praksu pratiti u ostalim kantonima? Mi smo odmah u startu sve političke partije trojke i SDP i Narod i Pravda i naša stranka donijeli neke zaključke na svojim organima da gdje god to moguće nastupamo kao trojka, da imamo zajedničke kandidate. Naravno, vodeš računa i o tome da u nekim lokalnim sredinama to nije realno, jer imamo ljude lokalne koji imaju neke druge svoje vizije, neke druge politike koje moramo prihvatiti. Znate, u nas vrlo često, pošto ja vodim, Socijaldemokratska partija je partija koja je sljedbenik Saveza komunista, pa se vrlo često kritikuje jednoumlje u Savezu komunista, pa eto kao jednoumlje koje je bilo nekad u SDP-u ili i danas jednoumlje, kako ko to gleda, a onda dobijete kritiku što ne možete narediti nekom u lokalnoj sredini da mora vas poslušati ovo. Dakle, naravno da je ovo situacija u kojoj da se odluke samo na nivou centrala ove tri političke partije bi bili zajedno, imali zajedničke kandidate u svim sredinama, ali smo i morali prihvatiti realnost na terenu i da prihvatimo da negdje ide, negdje i nema svaka politička partija trojke, nema svoju organizaciju. Čim nema neka organizaciju u jednoj opštini, ne možete nastupiti kao trojka. I onda je to stvaralo određene probleme, a naravno negdje imate i na lokalnom nivou neslaganja ljudi koji misle da su oni ti, da oni to baš mogu da naprave, da će najbolje napraviti, ne možete uskratiti u pravo. Jedan od kandidata trojke bit će i aktuelna gradonačelnica Benjamina Karić. Njoj se spočitava to što je skoro promijenila prebivalište kako bi mogla biti kandidatkinja. Ja mislim da se ne spočitava da je promijenila prebivalište, nego da ona ima prebivalište u Novom Sarajevu, a koliko sam upratio, ima stambenu jedinicu u nekoj drugoj opštini, pa joj se sad spočita što nije promijenila iz Novog Sarajeva u tu opštinu, iako ima stambenu jedinicu u Novom Sarajevu. Tako da ne spočitavaju se da je ona zbog kandidature promijenila, nego da, rekao bi čak da na neki način pokušavaju sporiti pravo na kandidaturu zato što je sad stekla stambenu jedinicu u nekoj drugoj opštini u gradu Sarajevu, što naravno je posao Centralne izborne komisije i mislim da nema tu ništa nezakonito. On najbolji kandidat. Zadovoljni ste kako vodi? Pa pokazala je, mislim da ima, i to pokazuje se anketa, ima ogromnu podršku, popularnost, naravno svako od nas ima i svoj individualni pristup, gledan nekako na politiku svako iz svog ugla. Ona ima svoj pristup koji očito pokazuje rezultate, ima značajnu podršku i popularnost i naravno red je podržati. Kakvi su trenutno odnosi u SDP-u? Jeste li zadovoljni kako stranka funkcioniše? Naravno, mislim treba voditi računa da je SDP sada vlast na državnom i federalnom nivou u nekoliko kantona i potpuno prirodno stranka na jedan način funkcioniše kad je opozicija, na drugi način kad je vlast. Danas smo mi u situaciji da jedan ogroman broj članova SDP-a i rukovodstva SDP-a je u parlamentima, u izvršnoj vlasti, u javnim kompanijama, u javnim preduzećima i naravno da su obavezni tamo da provode politike Socijaldemokratske partije Bosne i Hercegovine. Malo prije smo pričali kadrovska politika, najteža politika. Tu kad nekog pogodite, presretni ste, vrlo često promašite, čak češće promašite nego što pogodite. A jeste li pogodili sa ove distancije sa gospodinom Bečirovićem? Kakvim ste odnosima s njim? Super. Prije par dana smo imali, kad je bio ispraćaj žrtava Srebrenice, poslije toga smo zadržali su nekom razgovoru sa hatak vremena u predsjedništvu. Naravno, i to je također pristup. Gospodin Bečirović je došao tamo kao kandidat odnosno imaju podršku 11 političkih partija. Naravno, on je potpredsjednik Socijaldemokratske partije, ali kao član predsjedništva treba da vodi računa i o tome koga je sve podržao i po meni treba da bude član predsjedništva ime svih građana Bosne i Hercegovine. Ja nemam tu nekih pretjeranih, prevelikih primjedbi. Naravno, na neke stvari, kao što bi on vjerovatno drugačije uradio, neke stvari koje ja uradim, ja vjerovatno radim neke drugačije nego što je on što radi, ali on je tamo izabran na izborima i nije, naravno, sam i autonoman u donošenju tih odluka i nema potrebe da se vraćamo na onu priču jednoumlju i da govora se. Kada govorimo o SDP-u, još jedno evo pitanje za kraj, gospodina Heleza više nema na sastancima koalicije od onog incidenta u Konjicu. Zbog čega? Ko određuje ko će ići na sastanke? Uglavnom ja pokušavam da koncipiram timove zavisno od tema koje se razmatraju. Najčešće, dakle, pošto je to sastanak neki 1+1, eventualno 1+2, a neke su stvari koje se moraju provoditi kroz parlament, budu ljudi iz zakonodavnih, dakle iz parlamenta ili šef kluba ili neko od zastupnika. Pa da, mislim, prirodno. Imamo političkog direktora gospodina Dizdara, naravno gospodin Heleks kad ima potrebe za takvim nečim, dakle ništa to nije uslovljeno bilo čime. Uglavnom se i vidite da tako je kod drugih političkih partija. Niste isključili gospodina Heleza zarad nekih boljih odnosa sa Dodikom? Ja sam potpredsjednik SDP-a i na kraju svako od nas ima svoje mjesto i svoju ulogu u svemu tome. Gospodine Nikšiću, hvala vam mnogo na izdvojenom vremenu. Hvala vam na pozivu. Poštovani gledaoci, hvala i vama što ste i večeras bili uz emisijom Crvena olovka. Ostanite i dalje uz naš program.